Večeras gledajte. Porodica kao oslonac. Porodica je jedna sigurna luka koju se svi najdraže vraćamo. Kur'an časnije u porodici govori prije svega kao jednom od znamenja Božijih. Porodica je nekako temelj svakog društva. Smatra se da je to baza čovječanstva. To je institucija koja se mora njegovati, moramo očuvati njenu tradiciju. Ramazanski program Večeras u 8.